Izložba Nevidljivi trgovi donosi dašak Italije u centar Rijeke. To je povijesni trenutak da su talijanski trgovi koji su inače puni života ovako pusti. Ipak prilika je to da se valorizira njihovo povijesno i arhitektonsko značenje i sve ono što se ne može primijetiti niti doživjeti kada su ti trgovi puni. Fotografije prikazuju 21 talijanski trg, fotografiran tijekom prvog lockdowna. Prva asocijacija na talijanske gradove i mjesta koje posjećuje veliki broj putnika je u stvari trg i sve ono što se na trgu dešava, a to je praktički život u gradovima. Stao je cijeli svijet. Praznina govori o žrtvi koju je Italija pretrpjela zbog pandemije koronavirusa. Zato mi je želja da se naši životi što prije vrate u normalu. Zamjenik gradonačelnika Marko Filipović pozvao je Riječanke i Riječane da dođu na Korzo pogledati ovu zanimljivu izložbu. Nadam se da će Riječani uživati u ovoj izložbi jednom drukčijem pogledu na talijanske trgove, od Piazza del Popolo u Rimu do Piazza San Marco. To su praktički najpoznatiji svjetski trgovi, sada bez ljudi, bez turista. Izložba je organizirana u suradnji grada Rijeke, Instituta za kulturu Talijanske republike u Zagrebu i Generalnog konzulata Italije u Rijeci pod pokroviteljstvom Ministarstva vanjskih poslova Talijanske republike.